hvala. I hvala Jagodi na uvodu u moju temu. Dakle, čuli smo u prvom izlaganju kako je tekla transformacija simbolike 8. marta kroz povijest. Moje izlaganje će pokušati ukazati na rezultate jedne vrlo slične preobrazbe, ali govoreći u okvirima znanosti, konkretno onih društvenih znanosti koje pokušavaju objasniti ekonomske nejednakosti među ženama i muškarcima. Ovdje kao pokazatelj stanja u kojemu se nalazi rasprava o tim temama uzet koncept takozvanog rodnog jaza u plaćama, odnosno činjenica da su žene u prosjeku plaćene manje od muškaraca. On je ovdje odabran kao tema zbog njegove velike popularnosti i sve prisutnosti, ne samo u znanosti, nego i u medijskom diskursu, političkom, pa čak i aktivističkom. Dakle, kada god se govori o ekonomskim nejednakostima među spolovima danas, tu će se obavezno pojaviti koncept takozvanog rodnog jaza u plaćama i to će najčešće biti popraćeno komentarom poput rodni jaz u plaćama iznosi primjerice 13%, vidite, žene još uvijek nisu postigle ekonomsku jednakost sa muškarcima. Već ovdje postaje jasno da sama logika ovog koncepta, odnosno njegova najčešća interpretacija, odražava logiku liberalnog feminizma. Dakle, kao što je poznato, onog pravca feminizma koji smatra da je moguće postići jednakost među spolovima u okviru postojećeg društveno-ekonomskog sustava bez potrebe da se isti taj sustav na bilo koji način mijenja. Ja ću danas pokušati ukratko odgovoriti na pitanje otkud dolazi rodni jaz u plaćama, ali još važnije, ovdje mi je cilj ukazati na činjenicu da se taj koncept najčešće koristi u jednom kontekstu koji je potpuno neadekvatan za razumijevanje ekonomske nejednakosti žena i muškaraca. Sada malo podataka. Tako. Dakle, ovdje imamo jedan graf. Sada prvo gledamo samo ovu lijevu tamno-crvenu stranu. Dakle, ovdje je prikazana raspodjela ženske radne snage, to je zaposlenih žena prema sektorima djelatnosti, kojih je, mislim, 17, ali ovdje nisu stala njihova imena, pa ću ja pročitati imena samo ovih donjih 5 sektora u kojima je vidljivo da radi najveći postotak žena. Dakle, 15% žena radi u prerađivačkoj industriji, 19% u sektoru trgovina na veliko i malo, 9% u sektoru javne uprave i obrane te obveznog socijalnog osiguranja, 15% u obrazovnom sektoru te 12% u sektoru zdravstva. U preostalim sektorima postotak žena ne dostiže niti 5%. Dakle, sada možemo tome dodati desnu stranu grafa koja prikazuje rodni jaz u plaćama. Dakle, rodni jaz je iskazan postotkom udio ženske plaće u prosječne ženske plaće u prosječnoj muškoj plaći. I ovdje iz grafa možemo vidjeti kako je većina žena, točnije 70% ženske radne snage, zaposlena u onim sektorima koji imaju rodni jaz u plaćama koji je duplo viši od onog prosječnog. Sada, super. Ovdje u ovom grafu je prikazan, dakle, također sa desne strane rodni jaz u plaćama, a s lijeve strane je udio žena u sektoru u odnosu na muškarce, dakle postotak žena u svakom sektoru. Ovdje se također vidi, kada se usporede te dvije varijable, kako u pravilu rodne razlike u plaćama rastu sa povećanjem udjela žena unutar svakog pojedinog sektora. Odnosno, što je više žena u odnosu na muškarce u pojedinom sektoru, to je rodna razlika u plaćama u tom sektoru veća. Jedine dvije iznimke su ovdje sektor rudarstva i građevine, gdje žene jesu plaćene više od muškaraca, ali zanimljivo je da ih je u tim sektorima manje od 2% zaposlenih. Možemo upaliti svjetlo, ne znam gdje se to... Dakle, neki zaključci koji se mogu izvući iz ovih podataka su sljedeći. Žene su koncentrirane u 5 sektora djelatnosti, odnosno većina žena je koncentrirana u 5 sektora djelatnosti u kojima je rodna razlika u plaćama daleko viša od prosječne. I shodno ovom drugom grafu, žene čine jeftiniju radnu snagu.
Mogli bismo također iz ovih podataka izvući zaključak kako činjenica da udio žena u pojedinom sektoru povećava rodni jaz u plaćama ukazuje na to da žene zauzimaju hijerarhijski niže pozicije unutar pojedinih sektora, ali nažalost to ne možemo direktno utvrditi jer takvi podaci ne postoje. Sada dolazimo do najčešćih interpretacija ovakvih podataka. Dakle, standardni model interpretacije rodnog jaza u plaćama, kada se radi o ekonomskim analizama, jest model teorije ljudskog kapitala. Prije nego što objasnim kakva je to teorija, ovdje je vrlo bitno naglasiti kako svi podaci koji izlaze iz ovakvih analiza i koje mediji uredno prenose kao neupitne, nastaju kao rezultat jedne statističke tehnike kojom ekonomisti pokušavaju rastaviti rodni jaz u plaćama na nekoliko faktora koji ga prema njihovom mišljenju objašnjavaju. Sam taj tehnički postupak je naravno ovdje određen teorijom koja je izabrana i koja iza njega stoji, kao što je to uvijek slučaj naravno sa statističkim operacijama. Dakle, u pozadini većine takozvanih dekompozicijskih analiza rodnog jaza u plaćama tako stoji okvir neoklasične ekonomske teorije, odnosno njezinog izdanka te teorije ljudskog kapitala. Prema toj teoriji, tržište rada je zamišljeno kao sistem u kojemu izolirani radnici i radnice prodaju svoju radnu snagu poslodavcima, te se cijena rada određuje čisto tržišnim silama. Najkraće rečeno, ta teorija objašnjava nejednake ishode na tržištu rada, ovdje ne samo u pogledu rodnih razlika u plaćama, već klasnih razlika općenito. Dakle, te razlike se objašnjavaju individualnim osobinama pojedinih radnika i radnica koje se nazivaju ljudskim kapitalom. Pod time se podrazumijeva razina obrazovanja, duljina radnog iskustva, radne vještine, znanje i sl. Dakle, uloga tržišta u ovoj teoriji je da ono nagrađuje radnike i radnice temeljem razine njihovog ljudskog kapitala koji oni posjeduju. Dakle, za radnike sa više radnog iskustva, sa većom razinom obrazovanja, tržište daje bolje nagrade, odnosno veće plaće. Način na koji ova teorija objašnjava rodne razlike u plaćama je vrlo osebujan. Naime, tu se pretpostavlja da zbog tereta majčinstva i odgoja djece, žene razvijaju posebne strategije ulaganja u svoj ljudski kapital, različite od muškaraca, što zapravo konkretno znači da one biraju ona zanimanja u kojima trudnoća i posvećenost odgoju djece neće dovesti do problema, odnosno gubitaka u akumulaciji ljudskog kapitala, rečeno vokabularom ove teorije. Na taj način se ranije opisana segregacija žena prema sektorima i unutar sektora djelatnosti koju smo mogli vidjeti u podacima, u principu objašnjava kao posljedica ženskih odabira. Ali razlozi zbog kojih su žene uopće prisiljene na taj odabir ovdje ostaju izvan dometa. Kao primjer jedne takve analize pročitat ću rezultate istraživanja američkog tržišta rada iz 2000. godine. Dakle, to ovako izgleda. Razlikama u količini radnog iskustva objašnjava se 10% rodnog jaza u plaćama, segregacijom prema sektoru djelatnosti 22%, segregacijom prema zanimanju unutar pojedinog sektora 28%, članstvom u sindikatu 4%, rasom radnika 2,5%, a rodnim razlikama obrazovanju -7%, što znači da su zapravo žene prosječno više obrazovane, ali svejedno dobivaju manje plaće. Ovdje je bitno da se ovi faktori ne postavljaju nikakvu perspektivu, već se, kao što sam rekla, smatraju posljedicama individualnih odabira. Zanimljivo je da gotovo polovica rodnog jaza u plaćama, u ovom slučaju 40%, ostaje neobjašnjena. Dakle, ne može se pripisati nikakvim razlikama koje posjeduju sami radnici, odnosno radnice. Dakle, ova teorija očito nikako ne može objasniti taj veliki dio rodnog jaza u plaćama i tu se obično pribjegava objašnjenjima pomoću diskriminacije žena na tržištu rada. Pri tome se misli na diskriminaciju koju vrše pojedini poslodavci prilikom zapošljavanja žena ili pružanjem prilike za napredovanje na poslu. Dakle, prema ovoj viziji, pojedini poslodavci zbog svojih tradicionalnih predrasuda prema ženama stvaraju sistemske rodne nejednakosti, kakve smo i dokazali. Ovdje možemo vidjeti vezu
između proizvodnje ovakvog tipa ekspertnog znanja i argumentacije kakve su srećemo u medijima, jer najčešća argumentacija, odnosno objašnjenje rodnog jaza u plaćama u medijima jest upravo ta diskriminacija žena. Naravno, ovaj tip diskriminacije postoji i o tome postoje anketna istraživanja, ali to je danas ipak zabranjeno zakonom, te to ne može niti približno dovoljno objasniti stanje kako smo prikazali podacima. Dakle, ukratko, sukus ove teorije ljudskog kapitala je potpuno ignoriranje društvenog i ekonomskog konteksta koji na prvom mjestu određuje razlike između muških i ženskih odluka o ponašanju na tržištu rada ili o investicijama u svoj ljudski kapital. Sada dolazimo do pitanja koji je to točno društveni kontekst koji je ovdje zanemaren. Pa ukratko sav društveni kontekst, ali prvenstveno ovdje se ne spominju proizvodni odnosi, obiteljski odnosi, odnosno način na koji samo tržište rada, ali i širi ekonomski sustav funkcioniraju, pa onda i žensko mjesto unutar svega toga. Ovdje možda ključan pojam koji je zasigurno nezaobilazan, pojam društvene reprodukcije, odnosno neplaćenog rada koji većinski obavljaju žene. Tu je svakako zanimljivo to da i sama teorija ljudskog kapitala prepoznaje činjenicu da su žene te koje uglavnom snose troškove društvene reprodukcije, ali to ne nazivaju tim imenom, te ne povezuju sa opisom samog ekonomskog sustava unutar kojega se to događa. Marksistička teorija, točnije marksistički feminizam, je prvi prepoznao ulogu neplaćenog kućanskog rada, odnosno njegovu važnost za reprodukciju radne snage i odredio je neplaćeni rad kao moment kapitalističke proizvodnje. Neki ekonomski pravci, kao što su feministička ekonomika i post-keynesijanska ekonomska struja, uspjeli su postići neke rezultate po pitanju praćenja neplaćenog rada, pa se tako može doći do procjena doprinosa tog tipa rada ukupnom BDP-u, koja se kreće ovisno o izvorima od između 25 i 40% BDP-a, naravno govoreći o samo o razvijenim zapadnim ekonomijama. Ovdje je još važnije od pripisivanja tržišne vrijednosti ovom neplaćenom radu osvještavanje činjenice da su kućanstva, odnosno takozvana privatna sfera, povezana strukturalno na ekonomskoj razini sa tržištem i javnim sektorom, odnosno da je u kapitalističkom sistemu privatna sfera određena kao neproduktivna, a javna sfera kao produktivna. Naravno, ovdje naši različiti subjektivni doživljaj tog tipa rada, neplaćenog kućanskog rada, ne mijenjaju činjenicu da bi u odsutnosti tog neplaćenog rada, a u cilju zadržavanja istog životnog standarda za radničku klasu, zapravo za sve klase, da bi to imalo posljedice po strukturu troškova i odnos plaća i profita, budući da bi bilo nužno podići iznos plaća. Dakle, ukratko, te poslove netko mora obavljati kako bi se akumulacija profita u javnoj sferi, koja je ovdje određena kao produktivna, mogla i dalje odvijati. Koliko je taj reproduktivni rad bitan za funkcioniranje kapitalističkog sustava, koji se istovremeno i oslanja na jeftinu žensku radnu snagu na tržištu rada, to pokazuju države i poslodavci kada stvaraju takozvane family friendly poslove koje se namjenski stvaraju i nude ženama i oni podrazumijevaju fleksibilno radno vrijeme čime se omogućuje ženama usklađivanje obitelji i karijere, kao što smo čuli ranije. Dakle, iako u Hrvatskoj nije često oblik zaposlenja u nepunom radnom vremenu, ono je često, na primjer, u Europskoj uniji. Također, u Europskoj uniji žene čine 83% privremeno zaposlenih, kao i SAD-u, gdje čine 70%. A u Hrvatskoj se događaju promjene na tom planu, pa tako imamo podatak da su od žena koje su se zaposlile tijekom 2010. godine, da je više od 90 njih dobilo ugovore na određeno vrijeme. Druga stvar koja je ovdje bitna za dodati, pored ovog pojma društvene reprodukcije, jest kritika ovog neoklasičnog modela, odnosno poimanja određivanja nadnica unutar te teorije. Ovdje opet u pomoć priskače marksistička teorija određivanja nadnica i njezin pojam kapitalističke konkurencije. To označava premještanje kapitala među različitim proizvodnim sektorima u cilju, naravno, maksimizacije profita i
posredstvom toga, te kapitalističke konkurencije, uspostavlja se gornja granica prosječne plaće koju je svaka industrija, odnosno svako poduzeće spremno platiti radnicima. Također, taj proces određuje organizaciju samog proizvodnog procesa, kao i zahtjeve za radničkim vještinama, odnosno razinom kvalifikacije potrebne za obavljanje određenih poslova. Dakle, drugim riječima, svaka od faza kapitalističkog sustava ima svoju vlastitu logiku i ta logika oblikuje tržište rada. Teorije koje se koncentriraju isključivo na mikroekonomske procese razmjene između radnika i poslodavaca, kao što to čini neoklasična ekonomska teorija, ovdje riskira pripisivanje posljedica ovakve kapitalističke logike individualnim odabirima, kao što smo vidjeli. U kratkim crtama, dakle, ovdje je bitno ukazati na ono što se događa na globalnom planu od 70-ih, 80-ih godina na ovamo. To je ekonomsko restrukturiranje obilježeno deindustrializacijom, naravno govoreći zapadnim zemljama ponovno, porast uslužnog sektora, veliko povećanje društvenih nejednakosti i paralelno sve veća participacija žena na tržištu rada. Također demontiranje socijalne države, njezinih servisa, kao i općenita ekonomska deregulacija. U hrvatskom slučaju ovdje se naravno radi o periodu tranzicije, u tokom kojega se također događa deindustrializacija i popratno se mijenja struktura tržišta rada, odnosno raste uslužni sektor, mijenja se radno zakonodavstvo pod utjecajem neoliberalne politike i također globalne financijske krize, to jest generalno rečeno radnička i socijalna prava slabe. Ovdje je teško utemeljeno govoriti o položaju radne snage u svim tim procesima, a onda pogotovo i o ženskom položaju, budući da je statističko praćenje tih pojava u katastrofalnom stanju i ne omogućava uvid u konkretne promjene strukture radne snage koje su se događale u tom periodu. Dakle, upravo to nam ukazuje na nužnost daljnjih istraživanja ove teme, ali nikako u okviru u kakvom se to najčešće događa, kao što sam opisala. Dakle, nadam se da sam uspjela barem donekle približiti u kakvom stanju se nalaze društvene znanosti kada pokušavaju objasniti otkuda dolaze rodne razlike u plaćama, što je posljedica utjecaja ekonomskih, određenih ekonomskih teorija na društvene znanosti, što se onda odražava i na medijski, pa čak i aktivistički diskurs, te u konačnici ograničava samu feminističku teoriju i pokret. Hvala. Hvala Dori. Dakle, ti uglavnom pričaš o Hrvatskoj, znači bavila si se Hrvatskom, pa mene bi zanimalo da li možda imaš kakve podatke jer si se susretala sa stanjem u zemljama Europske unije. Pa što se tiče rodnog jaza u plaćama, ti podaci su dostupni, nažalost jedini. Tako da sad mogu iznijeti neke ovdje ekstreme. Naprimjer, prosjek cijele Europske unije je viši od onog hrvatskog i iznosi 17,5% prema najsvježijim podacima. Tu su neke zemlje nisko rangirane, naprimjer Italija je začuđujuće jedna od zemalja sa najnižim rodnim jazom u plaćama. Zemlje, regije, Srbija, Slovenija, Hrvatska se tu negdje kreću oko 10% rodnog jaza u plaćama, a neke zemlje daleko odskaču, naprimjer, koliko se sjećam, Estonija ima 30% rodnog jaza u plaćama, ali kao što sam pokušala pokazati, sam taj podatak puno ne govori, pa tako ni na primjeru Hrvatske, ni na primjeru ostalih zemalja. Iza tih samih postotaka se krije puno više ovih strukturnih razloga u svakoj od ovih zemalja, tako da naravno o tome podataka i nema puno, kao ni u Hrvatskoj. Znači, mimo teorije ljudskog kapitala za koju si rekla da je manje više u akademskim krugovima dakle mainstream nekakav, u principu postoje li teorije, odnosno koji su autori koji pučuju, koji uzme obzir dakle strukturalne razloge pomoću kojih u principu objašnjavaju problem?
Pa ovako, što se tiče ovakvih konkretnih istraživanja, ovih ekonomskih dekompozicija rodnog jaza u plaćama, tu je, ja sam ovdje naišla na ravno jednu iznimku toj teoriji ljudskog kapitala i to su bila dvojca, odnosno dvoje autora iz Grčke koji su upotrebom drugačijeg teorijskog okvira, drugačijeg teorije određivanja nadnica, došli do puno drugačijih podataka o samim ovim faktorima koji objašnjavaju rodni jaz u plaćama, što ukazuje na to da su svi ovi podaci arbitrarni i ono na što sam upozorila u predavanju, unatoč tome se podaci dobiveni neoklasičnim metodama smatraju neupitnima i objektivnima. Što se tiče nekog drugčijeg teorijskog okvira, on postoji, ali se jako malo istraživanja radi po tom pitanju. Toliko. Ankice, imaš zadnju riječ.